I ovogodišnje jeseni, poput svih onih prijašnjih, tradicionalna su smotra pjesme i plesa, kada ulice grada Vinkovaca, grada na Bosutu, pjevaju, plešu, kada njima prolaze razdragani čuvari tradicijske kulture. Tako je to i danas u ovom suncem okupanom gradu, prijestolnici tradicijske kulture u našim Vinkovcima. A evo, nestrpljivi su izaći pa ih pljeskom pozovimo, to su članice i članovi kulturno-umjetničkog društva Seljačka sloga iz nedalekog Ivankova. Ivankovo, to je lepo selo, na prvi pogled sve veselo. Rad društva je obnovljen 1990. godine i od tada bilježi nastupe na Vinkovačkim jesenima te brojne nastupe širom Hrvatske. Evo i pjevaju o salašu, ima tamo obnovljenih salaša koji mogu pružiti vrhunsku uslugu kako gastronomsku, tako i etnološku. Evo nam još jednog društva iz Vukovarsko-srijemske županije. Kuda Julije Benešić iz Iloka. Ovo društvo osnovano je 1971. godine kao gradsko društvo s ciljem okupljanja što većeg broja građana u raznim sekcijama. Tamburaška, folklorna, dramska i literarna, te pjevački zbor ili imena glazba. Nakon progonstva i povratka u Ilok, rad društva obnovljen je 1998. Cilj im je njegovanje i očuvanje tradicijskog i kulturnog nasljeđa i ljudskih vrijednosti. Na ovoj istoj pozornici sinoć smo gledali ovo kulturno-umjetničko društvo, što će reći Jankovci i Stari Jankovaca, u svatovskom običaju. Vidim, ostalo je iz svatova još i torte i kolača, pa su nam donijeli, ali društvo je osnovano 1971. godine s ciljem očuvanja tradicijske kulture mađarske nacionalne manjine u svom mjestu, a od 1997. godine u svom programu prikazuju pjesme i plesove svojih mještana doseljenih iz središnje Bosne. Društvo je gostovalo u Mađarskoj, Sloveniji, Vojvodini, te na Đakovačkim vezovima, te smotrama u Pleternici, kao i u Mađarskoj. Od početka djelovanja sudjeluju na Vinkovačkim jesenima. Članovi Kuda Josip Kozarac dolaze nam iz rodinog sela, kako to vole reći Podgajčani, zbog velikog broja roda koje tijekom godine obitavaju u posavskim Podgajcima. Naravno, Vukovarsko-srijemska županija. Podgajci su rastovi šuma u dva reda kraj zidanog druma. Podgajci su pokraj Save vode, tu se legu i žabe i rode. Podgajci su podigli na modu što imaju na Odžaku rodu. A Virovitičko-podravska županija na ovaj mimohod poslala je Kud Seljačka sloga iz Špišić Bukovice. Kud je osnovan 1934. godine kao ogranak tadašnje svehrvatske organizacije Seljačke sloge u Zagrebu. U svim ovim godinama postojanja nanizali su brojne nastupe u Hrvatskoj i inozemstvu. Organizatori su Ivanjskih kresova, koji su splet pučkih običaja pjevanja i plesova, momačkog preskakanja vatre i sveopćeg predžetvenog veselja. Diče se i izvornim ženskim frizurama, te posebnim načinom češljanja. Evo što je mladost, mladi naraštaj, dok je njih ne trebamo se bojati za njegovanje tradicijske kulture. Evo, vidite ovo, lako je nju držati tako. Jedan veliki pljesak za naše Bukovčane, Kud Seljačka sloga Špišić Bukovica. I naravno za ovu izvedbu. Pozdravimo članove sljedećeg Kuda, Kuda Mladost Tompojevci, Vukovarsko-srijemska županija. Ovo društvo osnovano je 1986. godine i djeluje sve do 1991. godine i Domovinskog rata. Tijekom Domovinskog rata prekidaju s radom i proživljavaju teške materijalne gubitke jer su uništene sve nošnje i instrumenti.
Nakon povratka 2001. godine KUD ponovo počinje s radom, te se obnavljaju dječja, folklorna i tamburaška sekcija. Njegujući tradiciju izvornih pjesama, plesova i običaja Srijema i mjesta Tompojevci, KUD Mladost nastupa na nizu manifestacija i smotri tradicijske kulture, od Vinkovačkih jeseni preko Đakovačkih vezova i niza drugih manifestacija. Evo nam već dragih gostiju iz Bosne i Hercegovine i Zapadno-Hercegovačke županije. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveta Kata iz Gruda. Društvo je osnovano 2007. godine s ciljem njegovanja i promicanja kulturnog blaga i običaja hercegovačkog kraja, te očuvanja od zaborava kulturne baštine i svega vrijednoga za Hrvate u Hercegovini. Pri društvu je, osim folklorne sekcije, aktivna i gangaška, te sekcija svirača na tradicijskim glazbalima diple, gusle, lijerica. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveta Kata broji velik broj nastupa u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, ali i u inozemstvu. Sveta Kate, zaštitnice Gruda, sačuvaj me, manita i luda, poručuju članovi Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveta Kata Grude. Evo nam i članova KUD-a Šokadija Stari Mikanovci, Vukovarsko-Srijemska županija. Ovo društvo uspješno djeluje od 1967. godine, a više od 30 godina organizator je revije djevojaka, snaša i momaka u narodnim nošnjama, poznate pod nazivom Mladost i ljepota Slavonije. Sudionici su svih najznačajnijih smotri tradicijskog karaktera u Hrvatskoj, a brojni su nastupi i gostovanja na kojima su dostojno prezentirali običaje, pjesmu i plesove svoga mjesta, a i drugih krajeva Hrvatske. Sin sam toga divnoga kraja, čuvam ovce, nemam novce, volim svoje Mikanovce. Predstavnika Dubrovačko-neretvanske županije, Viteška udruga Kumpanija Pupnat otok Korčula. Udruga je obnovljena 1996. do danas broje preko 150 nastupa, a kompanija koju izvode zaštićena je kao nematerijalno dobro Republike Hrvatske. Muški viteški ples kompanija ples je od boja u svirku, mišnjica i bubnja. U plesu sudjeluje 8 do 12 plesača, barjaktar, mišnjičar, bubnjar i prateći kumpanjoli, naoružani starim oružjem. Tada bi onaj koji nosi križ bacio visoko u zrak jastuk, što znači koliko ga visoko baci, toliko naraste kudilja. Domaćini bi ih darovali novcem, jajima, kolačima ili nečim drugim, a oni pjevaju: krstonoše, Boga molite da trava raste, da paun pase. Iz Šibensko-kninske županije iz mjesta Kijevo dolaze članovi KUD-a Dinara. Ovo društvo osnovano je 1999. godine, a reaktivirano je i proširano 2011. godine. Sudjeluje na županijskim smotrama u Zagrebu i Metkoviću. Za izvođenje predstave Vučari iz Kijeva dobili su prvu nagradu, kao i nagradu Tkanica za najljepšu nošnju. Nema pisme, niti ima pivanja, di ne piva 5-6 Kijevljana. Tkanicu mi opasala majka, nek se znade da sam Kijevljanka. I još jedan KUD dolazi nam iz Ivankova. Ivan Goran Kovačić, Vukovarsko-srijemska županija.
Kulturno-umjetničko društvo Ivan Goran Kovačić iz Ivankova svake godine na Mladi Uskrs organizira manifestaciju Sve se čaje okupiše. Šaje s dobošarom, a u pratnji konjanika obilaze Ivankovo i tako najavljuju priredbu. Doboš lupa, na papiru piše da se na Mladi Uskrs u Ivankovu čaje okupiše. Pozdravimo i članove Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Ivan Grab, Županija Zapadno-Hercegovačka, naravno Bosna i Hercegovina. Ovo društvo registrirano je 2010. godine, sudjelovalo je na 30-ak smotri, od kojih izdvajamo Međunarodnu smotru folklora u Livnu, Gospojina 2011. godine, gdje su osvojili 3. mjesto. U jablana visokog, puno lišća širokog, pod njim ovce plantuju, a čobani laduju. Eto tako, društvo po društvo nižemo našu nisku bisera hrvatske tradicijske kulture, pa sasvim sigurno jedan od bisera je i kud Đenka iz Đurića, Vukovarsko-srijemska županija. Kud Đenka dolazi iz najmanjeg mjesta Celferije. Pokušavaju održati pjesme, plesove i običaje svoga sela. Udala se lipa Kaja naša, mlada cura sad postala snaša. Od mnogih društava iz Vukovarsko-srijemske županije predstavljamo i kud Josip Lovretić iz Otoka. Ovo društvo osnovano je 1970. godine i od tada nose ime svoga župnika i etnografa. Od svojeg osnutka redoviti su sudionici Vinkovačkih jeseni. Evo i cimbulaša na čelu kuda Prugovac iz Prugovca, iz Koprivničko-križevačke županije. Kud je osnovan 1994. godine, njeguju izvorni folklor svoga kraja. Snimili su više radio i televizijskih emisija u kojima su prikazali pjesme, plesove i običaje Prugovca. Nastupili su na brojnim smotrama izvornog folklora. Pozdravimo i članove kuda Matija Gubec iz Sotina, Vukovarsko-srijemska županija. U Sotinu živit je milina, doli Dunav, a gore Gradina. Sotin, Sotin, milo moje selo, u tebi je uvijek sve veselo. A kad krenete prema istoku, prvo mjesto u koje ćete stići je Nuštar. Hrvatsko seljačko kulturno-prosvjetno društvo Seljačka sloga Nuštar osnovano je 1936. godine. Nastupili su na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, Đakovačkim vezovima, te pamte ih Broga, mjesta okupljanja čuvara tradicijske kulture. Monoštor mu nekad bilo ime, ponosit se danas ima čime. Lijepa škola, novi dom kulture, tu je dvorac, a i rijeka Vuka. Usred sela crkva Svetog Duka. Seljačka sloga naša je dika, starine riznica, prošlosti slika. Na jesenma više nastupe ne broje, milo moje, Nuštar, selo to je.
Nema nam doktora Ilije Šimunića, ali tu su mladi nastavljači tradicije kandžijaša. Ali evo, puca kandžija. Iz Bjelovarsko-bilogorske županije dolazi nam kud, veliko trojstvo iz istoimenog mjesta. Njeguju običaje Bilogore, a snimili su dvostruki CD s pjesmama, 3 televizijske emisije i sudjelovali u 2 serijala za Hrvatsku televiziju. 3 sam dana milo lane sjedila u doli, šlinkala sam maramicu loli. Veliko trojstvo, selo na vidiku, u tebi sam upoznala diku. Veliko trojstvo, oko tebe voda, u tebi su cure ko jagoda. A evo na pozornicu pozivamo članove KUD-a Slavko Mađer iz Cerića. KUD Slavko Mađer iz Cerića osnovan je 72. godine, te od tada sudjeluje na svim vinkovačkim jesenima, gostuje na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, Đakovačkim vezovima i mnogim drugim. Cerićanci su inače poznati po svojoj ranoj šljivi Cerićanki, tako da ni danas nisu došli bez dobre rakije. Selo Cerić, daleko poznato po šokici i po šljivovici. U Ceriću ima lipih snaša, a još više mladih tamburaša. U Ceriću više blata nema, sve švaleri na nogu odneli. Evo nam i članova KUD-a Repušnica iz istoimenog mjesta, Sisačko-moslavačka županija. Od 1930. godine, kada je društvo osnovano, čuva od zaborava vrijednu narodnu baštinu moslavačkog kraja. Sačuvali su svoje originalne narodne nošnje, te pjesme, plesove i običaje svoga mjesta. Sudjeluju na svim važnim smotrama u Hrvatskoj, od Zagrebačke do Vinkovačkih jeseni i Đakovačkih vezova, a nastupili su i na Dužijanci u Tavankutu, te čak 2 puta na Oktoberfestu, kao i na međunarodnoj smotri za mlade u Bugarskoj 2006. godine. Vraćamo se u Vukovarsko-srijemsku županiju, kulturni centar Klas je iz Privlake. Kulturni centar Klas je Privlaka osnovan je 997. godine i od tada bilježi niz nastupa po Lijepoj našoj i redoviti su gosti na vinkovačkim jesenima sa dječjom sekcijom, folklorom, pjevačkom i tamburašima. Od nastupa izdvajamo gostovanja u susjednoj Bosni i Hercegovini, Miholjačko ljeto, Đakovački vezovi i iznimno značajan nastup djece na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu. Kulturni centar Klas je radi na očuvanju tradicije i običaja svoga sela. Krstari, tucalo suncokreta, svatovski običaji i običaj dojdola. Istarsku županiju na vinkovačkim jesenima predstavlja kompanija Kosirići iz mjesta Tinjan. Kompanija je osnovana 2005. godine. Njeguje stare tradicijske običaje, a iako relativno mlado folklorno društvo, broji veliki broj nastupa. U prolasku preko pozornice prikazuju prebir baluna, figuru vrtet uz pratnju roženica. Evo cike, evo tamburice, evo kulturno-umjetničkog društva Šiška iz Šiškovaca.
Vukovarsko-srijemska županija. Šiškovci su selo malo lipo, tijom vodom biđom opasano. Lipo, živo i uvijek veselo i od milja gradim nazvano. Ovim stihom pučki pjesnik Ivan Jemrić Ruso pisao je Šiškovce. Kud Šiška osnovan je 2009. godine radi očuvanja tradicijske kulture i baštine. Vinkovci, grad rimski, starohrvatski, šokački, dočekao je okupan u zlatnim bojama jeseni i suncu svoje 47. Vinkovačke jeseni. 47 godina slavi svetkovinu pjesme, plesa, tamburica i pučkog stvaralaštva. Evo kuda iz Lovasa znana igra pjesma njima nije strana, pa i krase nošnje od starina, kad ih gledaš prava je milina. Oj Lovasu, dično ti je ime, Lovaščani ponose se njime. Vukovarsko-srijemska županija. Evo nam još jednih predstavnika Zagrebačke županije. To je KUD Desinec iz Desinca. Društvo je osnovano 2005. godine. Uz folklorašku i tamburašku sekciju ima i dramsku, muški pjevački zbor. Organizator je Desinečkog bala te manifestacije Desinec Jaski. A od ove godine i dječjeg folklornog festivala Moje kolo malo. Oživjeli su i spasili od zaborava Desinečku svadbu. Sudjeluju na smotrama diljem Lijepe naše. Moja mala nosi kačice, do kolena sve naštigane. Moja mala nosi kačice, do kolena sve naštigane. Dodi, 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 dragi moj, kačice su zakoljena joj. Dodi, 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 dragi moj, kačice su zakoljena joj. Moja mala nosi kačice, do kolena sve naštigane. Moja mala nosi Pozdravimo i članove KUD-a Posavac iz Vrbanje, Vukovarsko-srijemska županija. Ovo društvo jedno je od najstarijih na području Vukovarsko-srijemske županije. Oj Vrbanjo, tebe voli baja, od Banova do staroga kraja. I danas se šorovima Vrbanje može čuti topot lipicanaca i zveckanje šarenih kola. I danas iz krušnih peći zamiriše domaći kruh, a selom se širi miris stare rakije šljivovice, koja žuti godinama ljubeći dudovu boju zejtina, najavljujući dobar zalogaj starog slavonskog kulena. Evo nas sada malo i u Splitsko-dalmatinskoj županiji, u Omiškom zaljeđu su Gata, a iz njih stiže kulturno-umjetnička udruga Mosor. Kulturno-umjetnička udruga Mosor osnovana je 1954. godine. Osnovali su je Gačani zaljubljenici u Poljica i poljičku prošlost. Prvobitno dramska sekcija proširena je i na folklornu 2008. godine, koja broji sve značajnije uspjehe na smotrama folklora diljem Hrvatske. Hrvatsko kulturno glazbeno društvo Dunav iz Vukovara oživotvorilo je rad u progonstvu, te danas u slobodnom hrvatskom Vukovaru nastavlja tradiciju stoljetnog Hrvatskog pjevačkog društva Dunav. Već niz godina sudjeluju na državnoj smotri folklora u Vinkovcima, a članovi folklorne sekcije s ponosom nose obnovljenu i rekonstruiranu nošnju vukovarskog kraja. U gradu na Dunavu ovo je društvo nositelj i sudionik
mnogih kulturnih događanja. S puno ljubavi kroz pjesmu, ples i tamburu njeguju hrvatsku tradicijsku kulturu. Od svojih početaka u dalekim 60. godinama, pa sve do danas, a i danas, jeseni su postale zaštitni znak Vinkovaca. Jeseni grad žive u neraskidivoj vezi već 47 godina. Danas jeseni su prolaze sa svih strana lijepe naše, ali i iz dijaspore, brojna kulturno-umjetnička društva koja njeguju hrvatsku tradicijsku kulturu. A nestrpljivi da dođu na pozornicu su članice i članovi folklorne skupine udruge Šokačka grana iz Osijeka. Šokci Osijeka organizirano djeluju od 2005. godine s ciljem istraživanja, njegovanja i promicanja svoje izvorne šokačke tradicijske kulture i baštine, koju istražuju i predstavljaju. Predstavljajući Šokačku granu, članovi folklora obučeni su u ruvo kraja ili mjesta iz kojeg su porijeklom, pa tako raspoznajemo nošnje Cvelferije, Đakova, Slavonskog Broda, Vinkovaca, Valpova, Baranje, Srijema i Bačke. Hvala vama, Osječani naši, najbolji su vaši tamburaši. Eto, ovo vam je Šokačka grana. U Srijemskom trokutu između Bosuta i šuma hrasta uz cestu malo mirno selo leži. Podgrađe mu davno dali ime. U tom selu običaj čuva kut po imenu Bosut. Podgrađe je selo pored Bosuta, voda prolazi kroz atare i salaše, ulazi u živote ljudi. Tako pjesme pjevaju o Bosutu i njegovoj ljepoti, o salašu i snaši i svemu što čini veselu i široku dušu Podgrađa. Dubrovačko-neretvanska županija ima još jednog predstavnika, to je Kud Marko Markota iz Rogotina. 2001. godine entuzijasti zaljubljenici u folklor osnivaju ovo društvo, među kojima je bio i mladi član društva Marko Markota. Njegovom pogibijom društvo dobija njegovo ime i nastavljaju se na rad i u očuvanju tradicijske kulture i običaja doline Neretve i šire okolice. Članovi Kuda, graničari, Gunja, Vukovarsko-srijemska županija dolaze nam s lijeve obale velike rijeke Save. Voda je izvor života, Gunja je izvor kulture. Prije 635 godina sagradili su Franjevci svetište Gospi u Šumanovcima u Gunji. Svetište skrovite Gospe Šumanovačke i sada u Hrastovoj šumi prima hodočasnike. Gunja i ostalih 8 sela Cvelferije je domaćin kulturno-zabavne manifestacije raspjevana Cvelferija. A za Gunju kažu, Gunja selo, puno tamburaša, lipi cura i još ljepših snaša. A molim jedan veliki pljesak za ove najmlađe sudionike svečanog mimohoda 47. Vinkovačkih jeseni, što na rukama, što u kolima. Dolaze najmlađi članovi Kuda, seljačka sloga iz Slakovaca, Vukovarsko-srijemska županija.
KUD je osnovan 1954. godine, otkada su sudionici svih vinkovačkih jeseni, te brojnih smotri u Lijepoj našoj, ali i u inozemstvu. Gostovali su svuda gdje su izvali i uvijek pronosili s ponosom ime svojih Slakovaca. Ja sam braca iz Slakovaca. Diko moja, ti mlada neveni, Vinkovačke još će biti jeseni. Lepršače, svileni rukavi i tkanica crven, bili, plavi. I ovogodišnje jeseni, poput svih onih prijašnjih, tradicionalna su smotra pjesme i plesa. Jeseni su praznik i svetkovina života i oda radosti na plodnoj slavonskoj ranici. Kroz bogatu povijest u plodnoj slavonskoj jeseni i na raznim gradskim lokalitetima Vinkovaca odjekuje slavonska pjesma i pjesme iz svih krajeva lijepe naše domovine. Bjelinom i vezom blješti narodna nošnja, glasno odjekuje topot konja i šokačkih zaprega. U Vinkavcima je idealno sačinjen spoj povijesnog, tradicijskog i naše svakodnevice i stvarnosti. Čekamo sada dolazak naših svečanih zaprega, pa molim jedan veliki pljesak za te čuvare tradicije i kulture. Evo nam zaprega. Prva zaprega je zaprega Josipa Vukovića iz Vinkovaca. Vozi u njoj svoju obitelj. Jedan pljesak. Dobrodošlice. Do dva konja, a oba dva brana. Eno Jure, koljem razuzdana. Čekamo i ostale sudionike, rekli smo već da ćemo i sada, kada prođe koje od nagrađenih zaprega, reći, a to upravo sada dolazi gospodin Vedran Puškarić, također iz Vinkovaca. Njegova zaprega ocijenjena je kao drugo nagrađena, znači drugo mjesto osvojila je ova zaprega. Pogledajte, procijenite da li je naša komisija. Evo nam i treće zaprege. Krešimir Banović dolazi iz najmlađeg grada, iz Otoka, i on vozi obitelj. Zatim tu je i Vladimir Bošnjak, koji je također iz Otoka, najmlađeg grada u Lijepoj našoj. Darko Sučić vozi vesele momke i dolazi iz Cvelperije. Evo približava